problema koji se događaju u gradskoj tvrtki vodovod i odvodnja. Naime, radi se o potpuno nehumanim uvjetima za rad, radi se o tome da se krše zakone, da se krše zakonski propisi koji se odnose uopće na mogućnost da netko kvalitetno obavlja svoj posao. Naime, i ova lokacija ovdje, zgrada koja se nalazi iza nas, je također stradala djelomično u potresu i kao mnogi drugi građani i oni su ostali bez tople vode i bez grijanja. Prošlo je 8 mjeseci od tada i sve do jučerašnjeg dana, dok nisam poslao poziv za ovu presicu, grijanje nije bilo uključeno, a jučer je uključeno probno. Stoga mi je žao što žao mi je radnika što nisam to učinio i ranije, ali provjeravali smo sve što se zapravo dogodilo. Naime, oni su konstantno upozoravali direktora Galiota i direktno nadleženog Radenka Tomića za probleme koji vladaju, dakle, u uredima, posebice na prvom katu.